Dragi prijatelju, poznajemo se već 8 godina, a sada je vrijeme za rastanak. Od kad smo se upoznali, nije se dogodilo da smo odvojeni. Jedno uz drugoga naučili smo kako biti pravi prijatelj. Biti iskren. Pa Izidora je meni posebna prijateljica zbog toga što mi uvijek pomaže, druži se sa mnom kad ostali prijatelji se ne druže. Na užini mi pomaže, ne znam već kaj bi rekao. Ne povrijediti. Pa Izidora se ljuti na mene tako da mi nekad kaže i Erik budi sad tiho, onda prestani pričati, različiti su načini. Kad nije dobre volje, pogotovo. Oprostiti greške, u tišini razmišljati kad nije naš dan kako ne bismo drugoga povrijedili. Zabavljati se i ludovati kada smo sretni. Izidora, znaš kaj sam ja jedan put napravio dok ga ne bilo ovoga? Koga? Kaj je to? Jo. Svako mjesto, svaki muzej, svaki park koji smo zajedno posjetili, zauvijek će me podsjećati na tebe. Neka zbog šale koju si mi tamo rekao. Nikad ne pogotovo, za novih pomocio i izgledor prijatelji. Što voli, morati se i uželimo. Neka zbog teškog trenutka kroz koji smo tada prolazili. Onako malo možda Erika na trenutak ostavim na sredini hodnika i onda on čeka zove iz dvora i onda je. Uvijek sam mogla slušati tvoje nespretne pokušaje sviranja različitih instrumenata, a znam da si i ti uvijek imala strpljenja kad sam ti htjela nešto odsvirati. Svaki put kad bi ti nastupao, ja bih pljeskala glasnije od svih i u sebi vikala, to je moj prijatelj. Pokušali su nas i razdvojiti, razrezati spone našeg prijateljstva, uništiti ono najljepše što imamo, no mi se nismo predali. Kolike god bile naše mane i naše svađe, nismo posustali, nismo se odrekli prijateljstva. Pa iši pa deši, Kad se Izidora druži s nekim drugim svojim prijateljicama, na primjer, ili s bilo kim, ponekad sam se pričao ili ljutit ako se predugo zadrži i ako predugo komunicira s nekim drugim. I uspjeli smo. Naše prijateljstvo je nastavilo živjeti. Ima se tu niš ne čuje. Sjećaš li se kad si me rastužio do suza jer si se razljutio što sam dobila 4 iz fizike? Nisi htio da dobijem ocjenu manju od najbolje. Postoji li mogućnost da ćemo ići istim putem dalje kroz život? Nadam se da će se ostvariti. Hoću li ikada naći boljeg prijatelja od tebe? Ne znam. Mislim, znamo se u dušu, kako bi se to reklo, i ne znam, kako bi ja bez nje dao, ne znam, ode nekam dugo, daleko ili nešto slično. Mogu ti samo zahvaliti što si mi bio najbolji prijatelj, na svemu što si učinio za mene kako bih se osjećala bolje u osnovnoj školi. Hvala ti što si bio uz mene u najtežim i najljepšim trenucima. Nevrem se igrati ako mi stalno nikaj. Ti si teška, gospodična.
Ali ja sam i teški gospodin. Ja nisam teška gospodična, ali si ti jako teški gospodin. Nedostajeće mi tvoji svakodnevni zagrljaji, iako su nam se oduvijek rugali i pjevali onu dobro poznatu pjesmicu. Nedostajeće mi one riječi koje si pažljivo pretočio na papir svake godine za moj rođendan. Moji najdraži prijateljici Izidori, za rođendan jer sam sretan što postoji. Nedostajeće mi tvoji nestašluci kojima sam se svakodnevno smijala. Ti viče na mene, ponekad me zna, ne znam, malo jače vikati i malo duže vikati na mene, ponekad mi čak znao staviti ili nešto slično. Ali dobro. Pa i oni zbog kojih sam bila ljuta na tebe. Dok se Izidora ljuti na mene, to je strašno. Oprosti mi to. Nedostaje ćeš mi. Tvoja prijateljica.